Mateo, dobar dan, drago nam je da te vidimo ovako i da imamo priliku s tobom razgovarati. Hvala za ovaj intervju, zaista. Igraš odlično, čitav momčad igra odlično, Chelsea izgleda sjajno ove sezone, sigurno si zadovoljan sa svim. Pa je, dobro smo krenuli u sezonu i tu smo pri vrhu, borimo se, što je najbitnije da smo stalno gore, da ne gubimo zaostatak za ostalim momčadima, tako da osjećamo se dobro. Jučer smo i također imali pobjedu u kupu, što je bitno. Tako da sretni smo, zadovoljni, ali treba ovako nastaviti jer sezona je jako duga i bit će još puno teških utakmica, tako da i sami znate da Premier Liga koliko je teška, tako da sigurno moramo ostati u formi i treba će nam svi igrači. Što se dogodilo sa Tuchelovim dolaskom? Mislim, razgovarali smo već nakon što je on stigao u klub, znamo da je napravio nekakve zaista velike promjene, pozitivne, pa kako to izgleda iz pozicije igrača? Evo, kako si ti to doživio? Kakve su to promjene se dogodile da momčad odjednom izgleda tako preporođeno i igra toliko bolje? Pa teško iskreno objasniti, ali mislim da čim je došao prvi dan da smo odmah kliknuli, cijela momčad i on, svi skupa, jer odmah od prve utakmice, sjećam se kad smo igrali, se vidjelo velika razlika, velika promjena i točno smo radili ono što je on htio i njegove ideje se jednostavno sklapaju sa našim profilom igrača i sve izgleda jako, jako dobro i pogotovo kad rezultati su odlični, onda je sve odlično, nasmijeni su svi na treningu, svi daju sve od sebe i ovo za sad izgleda stvarno jako dobro, ali sezona je jako duga i trebamo ostati ovakvi do kraja, tako da bit će sigurno teško i znamo kakve nas utakmice očekuju, ali momče izgleda stvarno dobro, moćno i mi smo spremni na sve. Ove godine u napadu je Lukaku, naravno veliko pojačanje ove sezone, čini se da se i on sjajno uklopio i ono što je tebi bitno je da očigledno vas dvojica sjajno komunicirate. Pa je, od prvog dana smo imali stvarno, imamo dobar odnos, on igrao u klubu u kojem sam ja također prije igrao i došao jako motiviran zato što on je bio prije ovdje u Chelsea, zna šta je Chelsea, kakav je Chelsea klub i došao je stvarno jako, jako motiviran da pokaže da je tu došao zabijat golove i osvaja trofeje i mislim da je na dobrom putu, puno nam pomaže i mislim da on samo može još više napredovati zato što tek je došao, već je pokazao vrhunske kvalitete i zabija i samo će biti još bolji u sljedećim utakmicama. Ajmo se još malo vratiti na Tuchela i tu novu filozofiju. Očigledno orijentirani ste prema naprijed. Pokušavate zabiti više, tražite priliku u napadu, ali s druge strane također i obrana, kao što vidimo, funkcionira sjajno. Pa je, sve stvarno funkcionira jako dobro. Imamo vrhunske igrače, Iza nas veznih stvarno koji nas štite i koji su jednostavno nevjerojatni. Stvarno jako, jako malo prilika dopuštamo i golmani su nam fenomenalni. Koji god da igra jednostavno je na velikoj razini i to je isto snaga velike momčari. Da kad jedan igrač ne igra ili kad je van forme da uskače drugi igra vrhunski. Tako da stvarno imamo moćnu momčad, ali ovo je tek početak i moramo biti konstantni. Jer znamo da Premier Ligu se osvaja na konstantnosti. Jednostavno budeš svaki tjedan u vrhunskoj formi i to je ono čemu ćemo težiti. Što se tiče tebe osobno, rekao sam već, zaista ove sezone si pokazao puno toga već do sada. Pa možda je to malo neskromno, ali ja čak mislim da bi ti mogao ove sezone biti jedan od najboljih igrača, ne samo Chelsea, već Premier Lige. Kakav se pomak dogodio u tom dijelu? Znamo da si i prije igrao na toj poziciji koja se tebi najviše sviđa, ajmo to tako reći, nekakav vezni, defanzivni vezni, ali ove godine očigledno ti je pronašao ipak Tuchel nekakvu poziciju u kojoj se ti najbolje snalaziš. Pa hvala prvo na pohvalama i sigurno da se osjećam dobro. U godinama sam, gdje sam prošao dosta toga, puno sam iskusniji, dobio sam i prinovu obitelji, tako da sve nekako je došlo na svoje. I mislim da od početka kad je Tuchel došao sam stvarno bio u dobroj formi. Nažalost sam pred kraj sezone imao tu ozljedu sa ložom i sam se malo mučio, ali evo, vratio sam se nakon europskog prvenstva pun motiva i želje da dokažem da sam igrač za Chelsea i da mogu biti bitan za ovu momčad.
tako da osjećam se dobro, dobro sam u formi, imam sjajne igrače oko sebe i to je također naravno razlog da sam u dobroj formi, ali želim biti konstantan, želim dati svaki dan sve od sebe na svakoj utakmici i to ću nastojati raditi. Kao što znamo, slijedi kratak je taj razmak nakon ove utakmice i reprezentativnih nastupa također. I u reprezentativnom dresu pokazuješ puno, postao si, a možemo slobodno reći, jedan od ključnih igrača reprezentacije. Dakle, ona uloga koju možda nekada imao prije Luka Modrić, vidimo kad njega nema na terenu, ti si taj koji je spreman skočiti i u potpunosti preuzeti njegovu poziciju. Je li to možda nekakav dodatni pritisak ili ti je dodatni potisak još da kreneš još jače? Pa da krenem sigurno još jače, zato što osjećam da mi se vjeruje i u reprezentaciji i u klubu i kad mi se vjeruje, naravno da imam ja puno više samopouzdanja i puno bolje se osjećam. A ono, uskočiti u Lukine kopačke, kao što svi govore, nije naravno lako i mislim da to jedan igrač ne može nadoknaditi, jer šta je Luka napravio u nogometu zadnjih 15 godina je nešto nevjerovatno, tako da mislim da su svi na ovoj zadnjoj stanci 20% se digli da bi nadomestili Luku, da budemo spremni za te utakmice koje su nas čekale i bili smo. Sad nam se, hvala Bogu, i napokon vraća Luka opet, tako da ćemo biti puno moćniji i još bolji i još imat ćemo veće snage za osigurati to prvo mjesto u skupini. Naravno da je teško jer igra se svaka tri dana, ali najbitnije je sada odmarati se, biti spreman i jednostavno raditi sve da ostanemo u formi. Ajmo se vratiti Premier Ligi. Nakon svega što se događalo ove sezone, sjajne za vas, a i kraja prošle sezone koja je također bila dobra, vi ste jedni od glavnih favorita za osvajanje naslova, ako možda ne i glavni, po svim stručnjacima koji prati ligu. Je li to dodatni pritisak za vas, kako se nosite s tim pritiskom i slažeš li se ti s tim da ste zaista favoriti za osvajanje naslova? Pa ne volim pričati da smo favoriti, ali sigurno da smo jedna jako dobra ekipa koja je startala jako dobro u prvenstvo i koja može puno toga. I pokazali smo već prošle godine da imamo želju za osvajanjem trofeja i da smo sposobni da to možemo i napraviti. I jednostavno taj osjećaj podizanja trofeja koji smo imali prošle godine želimo ponoviti, jer vidjeli smo da možemo, imamo iskusne igrače, fenomenalnih mladih igrača, tako da imamo jako dobar spoj toga i ekipa se osjeća moćno, dobro, ali najbitnije je sad ovako nastaviti, jer Premier Liga, kao što sam rekao, se osvaja na konstantnosti i da si svaki tjedan vrhunski i mi moramo pokušati to napraviti kao što su to Liverpool i City radili prošlih godina. Mi moramo sad biti tu i smanjiti tu razliku koju smo imali prije i pokušati naravno osvojiti, zašto da ne. Utakmica koja slijedi, jedna od najvećih, ako ne i najveća, u sadašnjem tijeku prvenstva, ukupno gledajući, Chelsea protiv Manchester City-a, kako su tvoje očekivanja, kakva je tvoja najava, sasvim sigurno neće biti lako niti vama, još manje Manchester City-u koji gostuje kod vas. Pa neće, velika utakmica, veliki protivnik, ali kao što stalno i kad i pričam i kad sam u razgovoru s vama, uvijek kažem da je Premier Liga, da je svaka utakmica jako, jako teška. Mi smo to vidjeli protiv Aston Ville, da se mučiš da dođeš do pobjede. Na kraju to izgleda lagano jer je bilo kao 3-0, ali znamo mi sami koliko smo se napatili, ista stvar protiv Tottenhema. Tako da svaka utakmica je stvarno fizički iscrpljujuća i jako teška i neće biti ništa novo protiv City-a. Utakmica koja nam nosi 3 boda i pripremat ćemo ju kao što pripremamo svaku, tako da bit ćemo spremni i moramo pokazati da se možemo nositi s najboljima. Manchester City, kao što smo vidjeli do sada, nije imao nekakvog igrača koji je zabijao puno pogodaka. Mislim da imaju 9 ili 10 čak različitih strelaca i nisu bili toliko uvjerljivi kao vi. Je li to prilika možda za Lukakua i za tebe, naravno sa tim tvojim sjajnim dugim loptama prema naprijed, da pokušate odmah od početka nametnuti svoj ritam, da možda zabijete nekakav rani pogodak? Pa to ćemo sigurno nastojati raditi, da se nametnemo, da nametnemo svoj stil igre, ne da oni nametnu njihov, tako da igramo doma, bit će pun stadion, odmah ćemo pokušati da ne imamo loptu našim nogama i da stvaramo naravno pritisak i da pokušamo, kao što ste rekli, zabiti rani gol, što neće biti nimalo lagano, lako je sad to ovako reći, ali sigurno da ćemo pokušati se nametnuti i dati sve od sebe da 3 boda ostanu u Londonu. Mateo, hvala ti puno sreće, želim Chelsea, naravno, tom klubu, ali i tebi
osobno također u ovoj sjajnoj sezoni. Hvala puno, hvala puno, nadam se da ćemo biti dobri. Super. Mateo, pozdrav, hvala. Ništa, hvala. Ćao. Pozdrav i obitelj. Hoću. Da, hvala puno, hvala. Vidimo se, čao.